gospodine Vrdoljak, drugi dan izbora, kako se protječe? Pa evo, otvoreno je, birališta su otvorena u 7 sati jutro, dakle 5. srpnja, drugi dan izbora. Za sada sve protječe u najboljem mogućem redu, nemamo nikakvih problema, nadam se da će tako ostati do kraja dana, do zatvaranja birališta. Kakva je izlaznost bila prvoga dana? Pa prvog dana je bilo negdje oko 1100 birača je se odazvalo glasanju. Mi ne možemo to procijeniti jer nikad nismo imali dva dana glasovanja ovdje u konzularnom predstavništvu u Livnu, tako da ćemo vidjeti onaj, ovaj današnji dan će pokazati u biti koliko će ljudi izići na izbore. Mi se nadamo da će to biti u dosta velikom broju. Prethodno registriranih je negdje oko 1500, negdje ukupno oko 10.000 birača imamo na popisu na biračkim spiskovima. Nadamo se da će brojka bar prijeći 50%. Tako je, dakle, veliki broj ljudi dolazi iz drugih općina koje pokriva naš konzulat, dakle, iz Tomislavgrada, Kupresa, Glamoča, Bosanskog Grahova i Drvara, dakle, sa cijelog područja koje pokriva konzularno predstavništvo ovdje u Livnu, dakle, s teritorija Herceg-Bosanske županije. Je li bilo onih koji nisu mogli glasovati, a došli? Nažalost, da. Dakle, iako smo i putem medija objašnjavali ljudima način pristupa glasovanja, tko sve ima pravo, tko nema, događa se naravno da ljudi ili ne slušaju ili površno slušaju. Evo, imali smo i malo prije, dakle, ljude koji su prijavljeni u Hrvatskoj, nisu se na vrijeme registrirali, dakle, do 24.6. samim time ne mogu ostvariti svoje glasačko pravo ovdje u Livnu, ali mogu, naravno, ako je nekakav grad u Hrvatskoj blizu, mogu otići u Hrvatsku i ostvariti svoje glasačko pravo, ali, nažalost, ovdje u Livnu ne mogu ukoliko se nisu prethodno registrirali. Hvala vam.